Europu su preplavile žitarice iz Ukrajine. Stvorilo je to velike probleme i hrvatskim proizvođačima, a cijene, na primjer pšenice, drastično su pale. Problem svih poljoprivrednika je ova nova cijena pšenice i koja se u Hrvatskoj trenutno vrti oko 180 eura za tonu, a vidimo u Europi da se te količine, da su te cijene 260, 70, 80 eura, gotovo 100 eura skuplje nego što je u Hrvatskoj. Žetva će brzo istići, a ako situacija ostane ovakva, troškovi proizvodnje bit će enormni. Još jedan od problema, ističe Brlošić, dolazak je jeftinog ukrajinskog brašna na naše tržište. Sam dolazak toga brašna je na neki način smanjio i potražnju za pšenicom, a s druge strane, s obzirom da smo veliki proizvođači pšenice, 2-3 puta više proizvedemo nego što su naše potrebe, dobrim dijelom je to bilo tržište Italije, s obzirom da se Italija dobrim količinama snabdjela upravo ukrajinsko-ruske pšenice i nemaju veliku potražnju. Dakle, mi smo se našli doista u jednom teškom problemu kako pokriti troškove proizvodnje pšenice. Europska komisija i EU zakonodavna tijela sve više guraju zelenu politiku. Potiče se ekološka proizvodnja, a poljoprivrednicima se sve više ukidaju zaštitna sredstva. Sve to poskupljuje proizvodnju, a Brlošić postavlja pitanje kako se onda uvozi ukrajinska pšenica sumnjivog podrijetla, gdje se još uvijek koriste pesticidi zabranjeni u Europi. Dakle, nama se onemogućava daljnje funkcioniranje jer ne možemo biti konkurentni, naše skuplja, odnosno gdje je ona briga Europske komisije o zaštiti potrošača. Zašto ta pšenica, taj proizvod može na ovo tržište kad se zna da je on tretiran nekakvim sredstvima koji su potencijalno opasni za potrošača? Svi ovi problemi, dodaje Brlošić, bili su i tema nedavnog sastanka predstavnika HPK u Ministarstvu poljoprivrede. Tražimo od ministrice da ona na zasjedanju ministara EU da iskaže naše probleme koje jesu i da se za nas založi i da mi uđemo u taj paket mjera koji je u najavi da će se pomoći državama koje su na neki način bile ugrožene ovim provozom, odnosno zadržavanjem rusko-ukrajinske pšenice. Poljska ili pak Mađarska zabranile su uvoz iz Ukrajine. Hrvatska, kako je najavljeno, u tom smjeru neće ići. Iz komore napominju ukrajinske proizvođače i razumiju, no u paketu najavljenih mjera smatraju potrebna je kompenzacija troškova u proizvodnji. To se vrlo lako može izračunati koliko nas cijena pšenice više košta nego što je to ukrajinska. Ako je to 100, 200 ili nekoliko više eura, u odnosu na nekakvu cijenu i prosječan prinos, onda tražimo da u tom paketu mjera za proizvođača pšenice, da mu se ta razlika podmiri, a onda neka ta pšenica tu bude, nemamo ništa protiv toga, bit ćemo konkurentni, ali ostaje otvoreno pitanje da li je i dalje je onda to zaštita potrošača ili nije. A naravno, pitanje je i kako pšenica iz Ukrajine, koja je bila namijenjena za Afriku i Bliski istok, te je Europa pri tome trebala biti samo tranzit, završi ipak na europskom tržištu, pri tome stvori probleme, te kome taj scenarij ide na mlin.